Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Otvoreni studio. Danas s nama u gostima je gospođa Sabina Glasovac, kandidat za gradonačelnicu grada Zadra. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala lijepo na pozivu. Pozdrav vama, vašim gledateljicama i gledateljima. Evo, kampanja još nije službeno počela, mi smo vas odlučili ovako neformalno upoznati s našim gledateljima, pa na samom početku Zadar, žena, politika. A kako to ide u Zadru, koliko je žena zastupljena u zadarskoj politici i kako gledaju muške kolege na žene u politici u Zadru? Pa ne znam, evo, možda bi bilo dobro kad biste vi meni mogli navesti, evo, recimo 5 žena u zadarskoj politici, jer bi vam bilo to teško ili jednostavno? Pa možda bi mogao i probati, pa mogao bi 5, vi pod broj 1. Pa onda da vidimo dalje. Nije lako. Nije lako. Da, pa to dosta govori o ne samo situaciji u Zadru, nego i na nacionalnoj razini. Žene, nažalost, još uvijek nisu dovoljno zastupljene u političkom životu. Ono što je meni drago, da na ovim lokalnim izborima, ne samo u Zadru, nego i u nekim drugim sredinama, imamo priliku svjedočiti tome da su se žene ipak odvažile i kandidirale se za najodgovornije funkcije. To je ono što me radosti, to je ono što me veseli. I mislim da je iznimno važno, jer lokalna politika je zapravo politika koja kreira svakodnevicu, svakodnevi život. Znači, o lokalnoj politici ovisi hoće li škole raditi u jednosmjenskoj nastavi ili neće, hoće li djeca u školama imati prehranu ili neće, hoćemo li djeci omogućiti jeftinije cijene vrtića, hoćemo li djeci omogućiti besplatne udžbenike, koliko stipendija ćemo omogućiti studentima i učenicima, kako će biti radno vrijeme vrtića, staračkih domova. Sve su to zapravo teme koje su od kapitalne važnosti i koje žene jako, jako dobro razumiju, jer da bi uskladile svoj privatni i profesionalni život, one zapravo su vrlo često u nemogućoj situaciji, vrlo često se moraju odlučivati između privatnog i profesionalnog života, jer im lokalna zajednica zapravo nije stvorila okvir da bi one neometano mogle se posvetiti jednom i drugom. I zato mislim da je dobro da žene ne samo da su kandidatkinje, nego da i postanu načelnice, gradonačelnice i županice, jer sam uvjerena da će iz onog svakodnevnog života sa problemima s kojima se moraju suočavati, znati to primijeniti na bolji život u svojim sredinama i olakšati brojnim drugim, ali ne samo ženama, nego svim stanovnicima. I zato mislim da one su isto tako u politici, nekako su miroljubivije, spremne su jako puno predano raditi, nekako više su socijalno orijentirane, možda su osjetljivije na ljudske potrebe. Mislim, ne mislim pritom ništa loše u muškarcima. Ali sam vas to htio pitati, da li muškarci nemaju sluha po vama ili imaju sluha za probleme žena općenito u društvu? Imaju, to ovisi naravno o pojedincima, ne možemo generalizirati, isto kao što ne možemo ni kod žena generalizirati, ima žena koje ne skrbe o ženama naprosto. Ali ono što hoću reći je zapravo da je nužno potrebno da se ne odričemo više od 50% društvenog kapitala koje su zapravo žene. Ako imate više od 50% stanovništva, onda je šteta da se jedna država odriče tog kapitala i te specifičnosti koje žene nose sa sobom ne samo u politiku, nego u sve sfere društva. I zato mislim da je važno zapravo imati tu ravnomjernu zastupljenost i zbog toga je to iznimno bitno. Evo, s obzirom kako žene nisu dovoljno zastupljene u hrvatskoj politici, stvar se promijenila u posljednjih nekoliko godina, sad ne znam da li je to zbog direktive Europske unije ili jednostavno naše društvo napredovalo, neću ulaziti u to. Kako je bilo na samom početku? Da li je možda bilo neke simbioze ili simbolike udruživanja među ženama bez obzira na stranačku pripadnost u odnosu na možda muško ponašanje prema vama, pogotovo ako se vratimo unatrag prije 10-15 godina? Pa mislim da nekako su se stvari pokrenule 2000. godine, kada je u Hrvatskom saboru i SDP tu dosta imao vrlo jasnu politiku i bio je preteča nekim procesima društvenim. Tada je recimo broj žena zastupnica rapidno porastao, što se onda vidjelo i u tom mandatu od 2000. do 2003. godine kad su donesene brojne zakonske regulative koje su išle u prilog ženama. Znači i zakon o ravnopravnosti spolova, i zakon o zaštiti od nasilja u obitelji. Znači sve one neke stvari o kojima se do tada možda nije toliko pričalo. Počelo se o njima progovarati i ideje su počele poprimati ozbiljne zakonske inicijative, što se onda naravno stvarao jedan društveni okvir za puno kvalitetniji život žena.
Međutim, danas ono što nas nikako ne smije činiti zadovoljnima je da se stječe dojam, a i nije samo dojam, da stvari idu korak dva unatrag. Žene nisu više toliko zastupljene u Hrvatskom parlamentu, koji je ipak jedno ključno tijelo, zakonodavno tijelo, najviše tijelo u Republici Hrvatskoj. I s druge strane vidite neke inicijative bi zapravo neke procese vodile unatrag. Znači ponovno razgovaramo o tome hoće li politika žensko tijelo shvatiti kao politički poligon i odlučivati o tome, o ženinom zdravlju, o reproduktivnim pravima, što je nešto što je za mene recimo neprihvatljivo. Da mi danas, ne znam, 20 i nešto godina poslije se ponovno vraćamo na to hoće li žena imati pravo odlučiti o tome hoće li ima li pravo na pobačaj ili nema. I mislim da je to nešto gdje ponovno trebamo izgraditi tu jednu žensku solidarnost koja je vladala u jednom periodu, bez obzira na stranačku pripadnost, i ići ka tome da podižemo ljestvicu i da poboljšavamo standarde, a nikako da se vraćamo natrag. Kakva je situacija u Zadru? Da li je zadarsko društvo patrijarhalno društvo? Pa ne bih ja to tako generalizirala. Mislim da je Zadar, onako kako ga ja vidim i želim ga vidjeti, jedan otvoren, moderni evropski grad. On je između ostalog i sveučilišni grad, znači on se time opredijelio za činjenicu da je otvoren prema mladima, prema studentima koji u ovaj naš predivni grad dolaze, po znanje, po obrazovanje, ali je i grad koji zapravo ima ponuditi puno toga. On je grad po mjeri čovjeka, znači ni prevelik ni premali, i svatko onaj tko ga izabere za život, bez obzira li rođen ovdje ili u njemu, znači neće ga put odvesti negdje drugdje nakon rođenja ili studija, i onaj ko ga je izabrao za svoj život, mislim da u njemu može kreirati onako jedno lijepo okruženje. Ja Zadar nikako ne bih stavljala u te neke okvire. Zadar ima dugu povijest, dugu tradiciju, mislim uvijek je, neću reći pratio trendove, ali bio je otvoren i mislim da tome trebamo težiti i dalje. Znači da da zadržimo ljude da ovdje ostanu, a da one koji su iz nekog razloga otišli u potrazi za boljem sutra, da se potrudimo da ih vratimo. To je naša obaveza kao političara. Evo, vi kao Zadranka, u čemu najviše uživate u Zadru? Pa u puno toga, zaista. Mislim, uživam u šetnjama Zadarskom rivom, uživam u ovim našim, kako bih to rekla, to je već kultura, nekakvim kavicama na trgu Zadarska špica. Uživam u odlascima, ne znam, u gradsku knjižnicu, oni imaju vrlo lijepe sadržaje, za svakoga zaista po nešto. Organiziraju se i kulturni i drugi društveni događaj, evo baš sam i sinoć bila na jednom od njih. Tu i tamo odlasci u Zadarsko kazalište, ako se zalomi neki dobar koncert. Tako ima Zadar dosta toga za košarkaške utakmice više ne idem toliko, ali i to sam znala odlaziti. Pa moglo bi biti više sadržaja, ali hajde, nećemo sad biti prestrogi prema našem gradu. A što biste promijenili? Pa dosta toga bih promijenila. Mislim zaista da ovi naši ljudi u Zadru zaslužuju više. Promijenila bih trend odlaska mladih ljudi iz Zadra. Znači, Zadar se dosta infrastrukturno izdigao nakon rata i to je lijepo, međutim, Zadar nisu građevine i Zadar su ljudi. I unatoč tome što je doživio taj jedan infrastrukturni bum, mladi nam sve više i više odlaze, u njemu ne vide perspektivu. Ono što mislim da je ključno za stvaranje jedne drugačije klime je i za ostanak mladih ljudi, ali i za vraćanje nade, za jednu drugačiju atmosferu, je da Zadar prodiše. Znači da vi javne natječaje koji se raspisuju, znači da ih oslobodite političkog utjecaja, da ljudi znaju da se isplati javljati na natječaj, da nisu unaprijed namješteni. Mislim da bi to puno promijenilo u atmosferi i klimi i vratilo bi nadu ljudi u to da ako su sposobni, ako su najbolji, da će dobiti priliku raditi u ovome gradu. Bez obzira radili se o nekom nižem radnom mjestu ili se radi o nekim ključnim pozicijama na kojima zapravo ste jedna, ne znam, niska u ogrlici koja upravlja gradom. Ja mislim da mi imamo ogroman potencijal, imamo ogroman sportski, turistički, poduzetnički, kulturni, gospodarski potencijal, stratešku fenomenalnu poziciju, ali da nažalost ga još nismo u potpunosti iskoristili. No najveći potencijal ovog našeg prekrasnog grada su ljudi. I u njih treba ulagati više i znači ljudi su ti, u ovom gradu ono što ja želim, što je moja vizija ovoga grada je da
je svaki čovjek u ovom gradu jednako vrijedan i ima se pravo tako i osjećati. A vrlo često naši građani su stavljeni u poziciju da ne svojom krivicom se osjećaju kao građani drugog reda. Počevši od zapošljavanja pa do dobivanja šanse, do toga da imaju osjećaj da svoju kreativnost, ideje, spremnost da pomognu, da rade za ovaj grad nemaju gdje ispoljiti. Trgovački centri su puni visoko obrazovanih ljudi koji rade za 2-3 tisuće kuna. Ja znam da to nije problem samo Zadra, ali politika je ta koja stvara okvir. Ako vi pustite poštene natječaje, nakon godinu dana klima će se promijeniti. Evo, prema vašim procjenama, koliko među svim tim natječajima koji izlaze, koliko ih je poštenih, koliko ih je nepoštenih? Pa gledajte, kad razgovaram s ljudima koji pišu po 50 molbi, čak ni ne dobiju odbijenice, ni pismo nekakve zahvale, a unaprijed znaju tko će biti primljen na koje mjesto, onda stječem dojam da je barem 80% toga zapravo, nažalost, zadano i unaprijed određeno. I u tom smislu se može jako, jako puno napraviti. Znači da maknete političke prstiće sa onih stvari koje trebaju. Jer zašto? Mi time činimo i nešto dobro za naš grad. Jer ovaj grad može ići naprijed samo ako, kako bih rekla, budu dolazili do izražaja najsposobniji, najbolji. Znači po vama politika je uplela prste u sve sfere? Pa je. Mislim da u Zadru, gledajte, ako više... Je to samo zadarski problem ili državni problem? Ako više od 20 godina imate kontinuitet u upravljanju, da ste najboljih namjera, vi se umrežite, vi se uljuljuškate, vi se počnete osjećati nepobjedivima, više nemate potrebu ispunjavati predizborna obećanja i voditi računa o onome da se odužite ljudima svojim radom za ono zbog čeg su vam dali povjerenje. Što duže taj kontinuitet traje, to je politički utjecaj veći. To su te okoštale strukture čvršće. I to se složi tako jedna infrastruktura nevidljiva koja upravlja i teško ju je probiti. Upravo zbog toga mislim da bi ovaj grad prodisao, da bi se promijenila klima u kojoj ljudi žive, da bi se vratila nada i optimizam i samopouzdanje koje moramo imati, da bi se ljude probudilo, upravo zbog toga mislim da je nužna promjena, da se presječe taj jedan kontinuitet, okoštale strukture koja, kažem, nakon 20 i nešto godina, htjela ne htjela, vedri oblači. Mislim, vi danas nije rijetkost kad čujete da za mjesto čistačica, uz dužno poštovanje čistačicama, vi morate imati blagoslov, ne znam, ključnih ljudi iz HDZ-a. Mislim, to je ono što koči ovaj grad, a da ne govorimo dalje o tome. Mislim da je to jedan od najvećih problema. Grad je turistički, nema sumnje. Zadar je iz godine u godinu sve veće turističko mjesto. Da li je to dobro za Zadar i da li gospodarstvo i turizam mogu ići ruku po ruku? Mi trebamo biti ponosni što imamo priliku razvijati se kao turistička destinacija i trebamo raditi na tome da Zadar i njegove otoke zaista brendiramo i da budu prepoznatljivi kao najbolja turistička destinacija. Međutim, turizam nije nešto što treba biti i smije biti jedino. Mi moramo koristiti i svoje poduzetničke potencijale i svoje kulturne potencijale. Mi zaista imamo tu jako puno toga za ponuditi. Međutim, mi još uvijek, evo danas 2017. godine, nemamo strateški plan razvoja zadarskog turizma. Mislim, mi znamo da imamo potencijale za razvoj zdravstvenog turizma, za razvoj ovog MAIS, znači kongresnog turizma, za razvoj sportskog turizma, kulturnog turizma. Međutim, nažalost, mi se još uvijek nismo tu nekako pozicionirali, pomalo svaštarimo i turizam se razvija stihijski. I mislim da zbog toga prva stvar koju moramo napraviti je, mislim, nešto se na tome radilo, ali Gradsko vijeće nije donijelo, znači, naš strateški razvojni plan u turizmu. Mislim da to moramo podhitno napraviti, da pritom moramo uvažavati struku, ali moramo uključiti i širi spektar javnosti u izradu tog plana. Mislim da mi imamo zračnu luku koja je ogroman potencijal koji može dati taj jedan zamašnjak zadarskom turizmu, ali moramo ozbiljno razmisliti o tome sa strukom, znači na koji način produžiti turističku sezonu, imamo bogom danu klimu, da možemo zaista od turizma, neću reći živjeti, ali da ga možemo graditi i razvijati i u predsezoni i u toj nekakvoj posezoni. Moramo više ulagati u kvalitetu turističkih sadržaja, turističkog proizvoda, ali isto tako i u ljude. Jer ljudi su ključ u turizmu, oni su vama prva nekakva slika zadarskog turizma. Znači i grad tu ne smije s turističkom zajednicom stajati po strani i pogotovo
one privatnike u turizmu koji su se odlučili na turističku poduzetničku inicijativu pustiti da se snalaze kako znaju. Moramo ih educirati, moramo im pomoći na koji način da oni pristupaju, jer su i oni najveći promotori zadarskog turizma uz sadržaj. I to je nekakav ključ u kom pravcu se trebamo razvijati. I pritom pametno iskoristiti sve ono zaista što imamo, od kulture, od sporta, od ovog zdravstvenog segmenta, poduzetničkog segmenta, da sve to lijepo objedinimo, da taj grad nekako estetski unificiramo, da on bude zaista privlačan, ali kad ih privučemo turista, onda ih moramo znati zadržati. Nekako se stječe osjećaj da smo postali tranzitna destinacija, da ljudi dođu, čak Zadar ih privuče, međutim nakon dan dva shvate da tu nažalost nemaju više što raditi. Znači sadržaj je ključan. I tu smo možda malo zamrli i tu nedostaje kreativnosti, ali opet kažem, Zadar ima puno kvalitetnije ljude od ovih koji vode danas zadarski turizam i zapravo uz promociju i privlačenje tih najkvalitetnijih ljudi, davanje njima šansu da upravljaju zadarskim turizmom, mislim da i sadržaji mogu biti bolji. A kada govorimo o povezanosti, rekli ste kako je Zadar prometno odlično povezan, međutim, vaše mišljenje što je sa željeznicom? Da, tu smo malo, tu ne možemo sami razvijati taj dio, država je tu ključna. Pametna je bila vizija, znači kada je krenulo sa izgradnjom luke Gaženice, kada ona je postala u periodu od 2000. do 2003. luka od nacionalnog interesa, onda je bilo zamišljeno da će se zajedno s Gaženicom, nakon izgradnje autoceste, da će se Gaženica razvijati, ali da je njen razvoj zapravo vezan uz gospodarsku zonu Crno, koja do dan danas nažalost nije zaživjela, i uz razvoj željeznice. Tu se na tom putu stalo. Ja se nadam da će ova vlada prepoznati razvoj željezničkog turizma i da će od toga profitirati Zadar, da ćemo znati lobirati, ja ću se truditi kao gradonačelnica lobirati za te interese, jer to je zadarski interes. U svakom slučaju. A što je sa prometnom povezanošću? Jedna velika boljka je svakako i trajektna linija Zadar-Ancona, koja je postala cjelogodišnje sezonska linija. Da, tu smo išli korak nazad, ali ne samo to, nego i ove brzobrodske linije, znači i povezano s našim otocima. Mi da bismo otoke na neki način oživjeli, da bismo omogućili ostanak ljudi na otocima ili da bismo privukli žitelje na otoke, da ih na neki način oživimo, moramo ih bolje prometno povezati. Međutim, to, nažalost, osim u lobističkom smislu, nisu ovlasti koje lokalna uprava ima. I tu ovisimo o milosti države. Evo, vi kao gradska vijećnica, koje projekte bi pohvalili koji su ostvareni tijekom zadnjih 10-ak godina, iako dolazite iz oporbe, nešto ipak napravljeno? Da li možete nešto uperiti prstom i reći pa da, ovo je stvarno dobro napravljeno, bez obzira tko je pobrao lovorike, koja je stranačka vlast je bila na vlasti? Mi smo dosta u Zadru kao političari kroz povijest, bez obzira na stranačke boje, lobirali za zadarske projekte. I Zadar je bio na neki način miljenik svih vlada od samostalnosti Hrvatske, jer su prepoznale njegovo strateški značaj. I tu smo se jako dobro borili za razvoj Zadra. I evo, ja koristim ovu priliku da zahvalim svim vladama, znači, koje su ulagali. Počet ću od 2000. znači do 2003. Zbog toga što smo dobili Zadarsko sveučilište, zbog toga što smo dobili autocestu, zbog toga što smo dobili zgrade POS-a, zgrade za branitelje, zbog toga što smo dobili novu zgradu Trgovačkog i Prekršajnog suda, zbog toga što smo počeli s rekonstrukcijom Istarske obale, nakon toga lukom Gaženicom. Znači ništa od toga ne bi bilo moguće, naravno prvo bez novca hrvatskih građana, jer nisu to financirali političari iz svog džepa, nitko, ni jedne političke opcije, nego su to plaćali svi hrvatski građani, a drugo, zato što naprosto su se prepoznale ti razvojni potencijali. I to je ono što je iznimno važno, ničega od toga ne bi bilo bez hrvatskih građana i ne bi bilo bez pomoći države. I tako da tih stvari ima. Sad je na nama kao lokalnoj upravi da vidimo kako poboljšati tu kvalitetu života. Kako sve to što imamo oplemeniti i kako da ljudi osjete da je Zadar najkvalitetnije mjesto za život, koji ima najbolje uvjete za rast, razvoj i za svakodnevicu.
A mislite da možete uspjeti u tome? Apsolutno sam sigurna. Bez obzira na probleme u proračunu, mislim, zadarski proračun nije idealan, on je odveden u dugove, on je čak u jednom trenutku bio u vrlo alarmantnom stanju. Međutim, mislim da se jednom racionalnom politikom i pametnim raspolaganjem sredstvima, znači ulaganjem u prioritete, većom kontrolom novca, kontrolom rada gradskih poduzeća posebno, da se može taj novac disperzirati na način da se ulaže, ono što se kaže, u svakog čovjeka, u svaku obitelj. I mi ćemo na tome inzistirati, ovo što sam vam i malo prije rekla. Znači, to su mikroprojekti, ali životno značajni. Znači, besplatni udžbenici za sve osnovnoškolce, obrok u školi za svako dijete, više studentskih stipendija, veće rodiljne naknade, bolja skrb za starije i nemoćne i fair play utakmica, jednake šanse za sve poduzetnike, bolje korištenje europskih sredstava i inzistiranje na strateškom razvoju kulture i strateškom razvoju turizma i čistim rukama, čistim transparentnim vođenjem sportske politike. Znači, to je nekakav i ono što je ne manje važno, a već sam vam to na neki način i rekla, znači to je revizija rada gradskih poduzeća i pošteni javni natječaj. Mislim, to naprosto moramo, bez toga nema ništa. Evo i za sam kraj, u odnosu na ostatak Hrvatske, ali možemo sad govoriti i u europskim okvirima, od 1 do 5 kako bi ocijenili danas život u Zadru njegovih građana? 3. Ali ja želim da on bude 5. Pa mislim, gledajte, ovo je grad koji zaista, mi smo grad koji je imao prvi u Hrvatskoj, prve novine pisane na hrvatskom jeziku. Imali smo prvi roman je napisan u Zadru, prvo sveučilište, prva žarulja, prvi vodovod. Znači, Zadar je u mnogo čemu bio u povijesti prvi. Hajmo učiniti to da Zadar bude prvi po kvaliteti života u Hrvatskoj i najljepše mjesto za život. Ja sam uvjerena da mi to možemo, imamo sve predispozicije za to, samo nam treba malo pameti, malo skromnosti i puno samopouzdanja i puno više rada. Hvala vam lijepo. Molim. Hvala i vama, dragi gledatelji, što ste bili ovih 25 minuta uz nas. Do nove emisije, lijep pozdrav.